Pozdrav, dragi prijatelji. Ovo je zadnji, ali ne i nevažan dio serije Alfa i Omega, početak i kraj. U stvari, bez ovog dijela, otkrivenje Božje istine, sve što smo prethodno rekli bi ostale bez odgovora. Kad bi se ova priča završala sa Isusovom smrću, mi bismo bili najjadniji. Ali se treći dan Isus uskrsnuo. Po pismama Isus se rodio. Po pismama Isus se umro. Po pismama Isus se uskrsnuo. Prijatelji, želim da znate da i oni koji su ga izbliza pratili i slijedili za 3 godine, bivajući svjedoci njegove moći i vlasti, njegove autoriteta i mudrosti, nakon smrt su se vratili svojim poslovima. I njihova srca su bila spora da vjeruju. Ali, nakon što su sredili uskrsnulog Isusa, njihov život i cilj se potpuno promijenio. Radi vrijeme ja ne mogu sve pričati, ali daću vama 3 primjera šta se desi sa ljudima koji su ga sreli nakon uskrsnuće. Bili su 2 čovjeka, totalno razočarani, i oni vrati se u svojom selo, u svojim kućama i želi da nastavlja starom životom. Jer Isus je bio mrtav za njih. I oni su pričali među sobom, zašto se ovo desilo? Nama su rekli da će treći dan biti uskrsnuto, ali nije. I onda među njih pojavio jedan čovjek. I on priča s njima. I oni su zbunili i pitali ga, koji si ti? Jesi ti jedini čovjek koji ne zna šta se desilo sa Isus iz Nazareta? A čovjek koji hoda s njima objasni njima sve pismama. Od postanka, od proroci, od psalma, sve objasni. I njima kaže, zašto ste spor u srce da vjerujete? Čovjek koji hoda s njim je bio Isus sam. Isus sam. A oni još nisu upoznali. I onda je bio večer, mrak, i oni su ga pozvali i rekli su, dođi kod nas na večer. Jer mrak je. I Isus prihvatio tu poziv, otišao na večer, i kad su sjeli na stol, Isus uzima hlijeb i polomio je i onda podijelio je s njima. Onda njihovi oči su otvoreni. Oni su upoznali ko je bio taj čovjek koji je hodao s njima. Ali Isus nije bio više tu. I onda odmah su oni trčili do Jeruzalema da su objavi drugim učenicima da smo vidjeli Isusa. On je živ. Ponovo i drugi učenici nisu baš vjerovali. I ponovo oni su vratili u njihovim starom poslovama. Neki ide za ribu, neki za drugi poslova. I jedan dan oni su bili u čamac i cijeli noć su išli na pecanje, ali nisu uhvatili ništa. I ujutro vidjeli su i primijetili su jedan čovjek koji sjedi tu i pita njih, momci, da li ste ništa uhvatili? Oni su rekli, nismo uhvatili ništa, cijeli noć radimo, a ništa nismo uhvatili. I on kaže njima, bacite mrežu na desnoj strani i uhvatit ćete. Oni su zbunili, koji je ovaj čovjek, koji smo profesionalci, koji znamo šta znači pecanje. I čitav noć smo radili i nismo uhvatili ništa, i on sad nam kaže, bacite mrežu na desnoj strani. Ali
ubacili su i uhvatili su mnogo riba. Onda Kefa, Petar, je upoznao da je Gospod i kaže svima da je Gospod, da je živ. Iskočio iz čamca i trčio da usresti ponovo sa Isusom. Ali zašto je on trčio? Trčio jer prije 3 dana on je odbijao Isus da ga upozna. I on je htio da njegova srce bude, da pomire ponovo sa njegovom prijateljom i njegovom Bog. Treći osoba koji baš je bio na ekstrem u sumnjeve njegovom mišljenje. On je rekao, ako ne vidim svojim očima i ne stavljam prst u njegovim rukama, neću vjerovati. Nakon jedan drugi pojava Isusa učenicima, oni su ga upozvali, jer on nije bio tu, Tomas, i Isus mu kaže lično, Toma, stavlja svoj prst u mojim rukama i vjeruj. Ne budi spor u srca da ne vjeruješ, nego vjeruj. Nakon toga, Toma je prvi čovjek koji je priznao i zvao Isusa moj Bog, moj Gospod. Nakon toga, za 40 dana, Isus prikazao se na mnoge načine. Jedan put više od 500 ljudi. I kad je došao dan da se vrati ocu, jer je iz oca došao, onda on izvede i do Betanije, podiže ruke pa i blagoslovi. I dok i blagosloviše, rastavi se od njih i bi uznesen na nebo. Oni mu se niči se poklone i obožavaju ga, pa se s velikom radosti vrate u Jeruzalem. A kad su to radili, kaže Biblija, i dok su gledali s njim gdje ide na nebo, gle, 2 čovjeka stadoše pred njim u bijelim haljinama. Oni su bili anđeli. Oni rekoše, ljudi Galilejci, što stojite i gledate u nebo? Ovaj Isus koji je od vas uzet na nebu, tako će i doći, kao što vidite da odlazi. Dragi prijatelji, zadnji stvar i istina koju mi trebamo upoznati je da ovaj Isus, koji smo pričali iz početka, koji je alfa, on je i taj omega, koji će doći ponovo. Ali ovaj put ne više da se spasi svijet, nego da ga sudi. Jedan od njegova učenika, Ivan, kojeg je Isus mnogo volio, je jedan dan bio u otoku Patmos zbog riječ Božje i svjedočanstva Isusa. I data mu je privilegija i otkrivenje da vidi onoga koji sjedi na tronu. I da ispriča ono što će se desiti u zadnjim časima. Šta je on vidio na tronu? Prije svega, on je vidio Božjeg Sina s kojim je hodao s njim, koji se jeo s njim. I u zadnjoj večeri oslonio se u njegova prsa. I kad ga je vidio, pao je kao mrtav. Zašto je pao kao mrtav? Jer on vidio ista osoba, isti čovjek, isti Isus. A ovaj put je ga vidio u potpuno slavi koji je on imao
prije stvaranja svijeta. I taj Isus dolazi ponovo. Nastavlja i dalje, Ivan ga je vidio posred prijestolja i 4 bića i posred starješina jagnjeca koji je stajao kao zaklan. Šta smo rekli prethodni poruku? Isus je Božja jagnje koji je zaklan za grijeh svijeta. I on je u centru trona u nebu. Dragi prijatelji, i hoću da ovo shvatite. Oni koju obožava osoba koji je na tron u nebu, oni su rekli sveti, sveti, sveti. Zašto? Zašto Isus je u centar tron na nebu? Ako je on nešto manje od Boga, ne pripada mjesto tu na tronu. Ali ovo je što pričamo, da je Bog jedan i nema nikog drugog osim njega. Sveti Otac, Sveti Sin, Sveti Duh. On je jedan u 3 osoba. Mnogima je teško da prihvate da je Bog došao kod nas kao čovjek. Ali to što ne shvataju da kad bi došao kod nas samo kao Bog, svi bismo mi bili mrtvi. Jer niko ko bi vidio Boga ne bi ostao živ. Čak i mnogi sarkastično i cinično se rugaju rečcu ko je nagledalo i držao univerzum kad je Bog umro za 3 dana. Ali kad ti vjeruješ u istinog Boga, koji je jedan i drugo nema kao on, jedan Bog, Otac, Sin i Duh, tada ćeš shvatiti da su zajedno ostvarili tvoje spasenje i moje. Sad, nek se vratimo na pitanja kojim smo završili prethodnu poruku. Kako može ova istina biti lična za tebe? Prve riječi Isusa kad je započeo svoju službu su bili: pokajte se jer je Božja kraljevstvo blizu, je došla. Kad Bog traži da se pokajamo, šta on očekuje od nas? Na primjer, kad moje dijete griješi i ja tražim da se izvini, od njega tražim da kaže tačno zbog čega se izvinjava. Ne samo da kaže ovako, izvini tata i idemo dalje. Ne. Zašto? I treba da se priznaje sve svojim riječima to što je on uradio. Nakon toga, naravno, ja ga oprostim. Na isti način mi moramo da se pokajamo za naš grijeh. Što znači? Ne možemo lako proći da kažemo: Gospode, oprosti me, pogriješio sam ovaj put. Zašto? Pričali smo šta je grijeh. I moramo znati to da kako je čovjek pogriješio, isto tako i mi slijedimo isti grijeh u svoje misli, poželio laž svojim srce, neposlušnost svojim voljem. Sve ovo treba obnoviti u suprotno, da Bog vidi pravu pokajanje. Drugim riječima, ti se možeš obratiti i moliti Bogu ovako: oprosti mi što sam do sad sumnjao u tvoju istinu.
Oprosti mi što najveća želja i ljubav mog srca nisi ti. I svojim voljem, isto kao izabrao da ga ne poslušaš, sad svojim voljom da izabereš, da vjeruješ u njega kao tvoj spasitelj i tvoj Bog. I da ga poslušaš na što on sam kaže. Ovo je to što on očekuje od tebe. Nema oprost bez pokajanje. I nema oprost bez istinsko pokajanje. Kad ti ovo vjeruješ cijelim srcem i priznaješ svojim ustima, bit ćeš spašen, kaže Božja riječ. Ponovo hoću da spomenem koji nas spriječa, koji su prepreke da nas spriječa da ne dolazimo i ne vjerujemo u Isusa. Rekli smo da Bog ovoga svijeta je zaslijepio umove nevjernika. Đavol, Soton je zaslijepio naše umove. Da se ne vidimo slavnog evanđelja Krista koji je Božja slika. Drugi stvar koji nas spriječa je, Biblija kaže, svjetlo. Isus je došao na svijet, ali ljudi više voljeli tamo nego svijet, jer su njegova djela bila zla. I treća stvar je strah od ljudi. Šta će drugi razmišljati ako ja odlučim ovu? Isus je tražio da ljudi ipak daju plodove pokajanje. Što znači da priznaješ njemu sve tri ove prepreke. Praktično se možeš ovako moliti. Na prvu prepreku. Izbavi me od Boga ovoga svijeta i otvori mi oči da vidim tvoju slavu. Koji si ti na istinu? I drugi stvar je da svojim riječima kažeš, priznajem sva djela tamne. Priznajem sve moje grijehe i tražim da me čistiš i oprostiš. I on je vjeran. On će to uraditi. Jer on za to je došao. Prijatelji, mnogi ljudi kažu, kako bi lako bilo da neko dođe sa neba i da nam pokaže sve nebeske stvari. Jer, kako kaže jedan dobar moj prijatelj, šta je ovo fisnik? Kaže, sve pričaju o Boga, a sve loše ide. Vidite, samo jedan osoba stoji koji je ipak ispunjava tu zahtjev, tu želju. Ako želite ovu da znate, ako ne želite nikog drugoga da slušajte, i to je dobro. Ako želite samo jednog čovjeka ili nekoga osoba da dolazi iz neba i da nam pokaže sve nebeske stvari, postoji jedan moj prijatelj. Isus koji je došao s neba. Evo šta on kaže za sebe. Nitko nije uzašao na nebu, osim onoga koji siđe s neba, sin čovječiji koji je na nebu. U stvari, jedan od učenika, od onih koji ga slijedili, Filip, je rekao tačno ovo. Pokaži nam Oca i dovoljno nam je. Isus mu je rekao, imam toliko vremena što sam s vama, Filipe, i nisi me upoznao? Ko je vidio mene, vidio je Oca. Kako možeš pitati i reći, pokaži nam Oca i dovoljno nam je? Vidite, prijatelji, Isus kaže sam, ko ne vjeruje u mene, ne vjeruje ni u Boga. Ko ne poštuje mene, ne poštuje ni Boga.
ali. Ne. Sve drugo je teorija. Sve drugo je miješanje, je pogrešno, je devijacija od Sotona. Isus kaže, ja sam istina, put i život. Isus je jedini osoba koji razlikuje svim drugima. Svi proroci kaže ljudima i vodi ih kod Boga. Isus kaže, dođite kod mene. Svi drugi proroci vodi ljudi da vjeruje u Boga. Isus kaže, vjerujte u mene. Vidite šta on nastavlja. Jer Bog nije poslao sina na svijet da sudi svijetu, nego da se svijet spasi po njemu. Ko vjeruje u njega, ne osuđuje se. Ako ne vjeruje, već je osuđen što nije vjerovao u ime jednorođenoga Sina Božjega. A ovo je taj sud. Svjetlost je došla na svijet, ali ljudi su više volili tamu nego svjetlost, jer djela mu bila zla. Prijatelju, ja hoću da vi shvatite ovo danas. Čovjek će biti osuđen ne šta je on činio, nego šta je on vjerovao ili ne vjerovao. Na to što je on činio ili ne činio, on naravno će uzeti nagradu za to ili neće uzeti nagradu za to. Ali pravi sud je šta je vjerovao. Evo šta kaže Božja riječ. Bog nije poslao sina na svijet da sudi svijetu, ali poslaće jedan dan. Rekli smo da Isus doći će ponovo i ne kao spasitelj ovaj put, nego kao sudija. I ko vjeruje u njega, ne osuđuje se. Ako ne vjeruje, već je osuđen, što nije vjerovao u ime jedinorođenoga Sina Božjega. Prijatelji, na ovu treću tačku želim da se zaustaviti malo, jer ima pogrešno mišljenje o ideju konverzacije. Isus nikad, ama baš nikad ne predlaže u svoju riječ konverzaciju iz jedne religije u drugu. On traži konverzaciju srce u jednog stanja od drugog. On traži čovjek koji je u tamnu da dolazi u svijetlo. On traži čovjeka da ustane, da je osuđen, da dolazi, da ne bude osuđen. I to kaže Biblija, nema više sud za oni koji su u Kristu Isusa. Nema više sud. To znači da je Bog ne samo oprostio njegova grijeha, nego zaboravio te grijehe i taj grijeh što je on učinio. Ovo ti nudi Isus. A ne da prelaziš iz jednog ili drugog religija ili šta ja znam. Svijet je taj koji djeluje ljudi po etničkoj, vjerskoj, rasnoj i klasnoj pripadnosti. Svijet je taj koji kaže oni su bijeli, oni su crnci, oni su bogati, oni su siromašni, oni su muslimani, oni su katolici, oni su ovako, oni su onako. Bog ne gleda tako. Za njega su svi jednako svoja stvorenje koji su izgubljeni i on još već čeka da se vrati. Ovo je istina iz Božja riječ. Ako to želite da prihvatite, onda morate izbaciti sve ove druge stvari. Bog gleda samo na dvije vrste ljudi koji postoje na svijet. Ili mrtvi u Adamu, ili živ u Kristu.
I tvojom odlukom ti si ili u jednog ili u drugog. Isus nas uči, ako pokušavaš sačuvati svoj život, izgubit ćeš ga. Ali ako izgubiš zbog mene, dobit ćeš ga. Ako se stidiš da me priznaješ pred ljudima, i ja te neću priznati pred mojim ocem. I ako ti nisi spreman da me voliš više od svega drugoga, nisi dostojan da me pratiš i da me slijediš. On stavlja prije tebe život vječni i smrt vječni. Ti biraj. Bog je ponudio samog sebe. I u cijeloj ovoj poruci koju sam vam pričao, ja ne mogu ponuditi ništa drugo i nešto drugo. Ovo je moj poziv za tebe, da imaš zajedništvo sa Ocem i njegovom Sinom koji je on poslao da se spasi. I da imaš zajedništvo i sa onima koju njega voli i koju njega slijedi. Dosta ljudi mene pričaju, Fisnik, gdje je bolje? U Albaniji ili u Bosnu? Moji prijatelji, mene više ne zanima zemaljske stvari. Mene sad ne zanima gdje je bolje, jer ne živim više za ovu kratku život. Sad ja očekujem onoga koji mene spasio i ja ga očekujem da dolazi i da me uzima u sebe. I ovo je moj poziv za tebe. Dođi da i ti budeš vječno s njim. Ovaj svijet brzo će proći. Razmišlji o odluku zašto živiš. Samo za ovoj ili na to koju će doći. Stvarno, mene boli srca i žao mi je kad vidim ovu paradoks kod ljudima koju kaže vjerujem u Boga, ali na kraju konverzaciju kaže, znaš šta, bolje mi je da budem fino i dobro na ovaj svijet, ali nek bude šta god bude nakon moj smrt. Vidite, oni ne vjeruje ipak da postoji vječni život. Oni ne vjeruje da postoji sudnji dan. Oni ne vjeruje da Isus dolazi da sudi svijet. Ali za oni koji ga vjeruje, i ovo je sad malo čudno, za oni koji vjeruje ipak raduje se na njegova dolazak. Raduje se i pjevaju da on dolazi da sudi svijet. Da li ima ovo smisla za vas? Da znaš da sud dolazi i ti raduješ? Jeste. Za oni koji znaju i koji spoznaju njegova Bog i Spasitelja, oni se raduje. Jer za njih nema više sud. Jer oni ne drži više sebe ili svojom snagom, nego oni drže obećanje njihovih kralja i Boga i Spasitelja, koju je obećao i drži svoju riječ. Nikog drugog ne drži svoju riječ. Samo Bog drži svoju riječ. Ja želim vama da se vas Bog blagoslovi i da ga vas čuva i da ga vas daje uspjeh u svemu, ali ako imate više pitanja ili informacije, ako želite više upoznati, možete nas kontaktirati. Imate tu sve adrese ispod onaj linka i možete nas kontaktirati. Možemo slobodno pričati i sjesti i popiti kafu i razumijemo jednog drugoga o čemu pričamo i kojim Boga pričamo. Božji blagoslov.